koji su samo nekoliko dana, mjeseca srpnja 1995. godine, ubijeni u Srebrenici. I kako bismo iskazali poštovanje preživjelim obiteljima ubijenim, koji su ostali bez svojih očeva, braće i sinova i morali nastaviti život s trajnim nasljeđem ove trajne. Masovno smaknuće više od 8000 ljudi svih doba, koje su u Enovoj zaštićenoj zoni Srebrenice počinile vojske i policijske snage bosanskih Srba, pratio je i masovni egzodus, silovanja, nasilna deportacija ostatka bošnjačkog stanovništva Srebrenice. Nezapamćeni pokolj civilnog stanovništva koji je po intenzitetu ubijanja niti možemo izmisliti bol iz srca njihovih najljudih. Ali ono što možemo učiniti je na postojanstven način sjećanje na žrtve živi, a njihovima preživio. Njegov cijeli tim, on su prelazili puno više kilometara nego što on kaže. Vukli sa sobom stvari koje su i teže ubili. Razno razne predmete, ja sam 2020. snimio prvu izložbu u kojoj smo predstavili dio tih predmeta koje su u stvari Srebrenčani donirali. Godinu nakon toga smo snimili Mrtvare, otvorili smo ih u Umjetničkoj galeriji prošle godine 2021. I ove godine smo evo u Zagrebu sa tom izložbom. Treba se zahvaliti Armini što nas je zvao, što nas je ugostio. Mojim kolegama iz PIXSELL-a koji su došli, uvijek Aleksandar dva puta. Hvala mom prijatelju Anti Magzanu, mom drugu iz Zenice, kolegi fotografu, jer su koje i ova, svaka prijedloga, moja izložba ne bi bila moguća. Hvala što ste došli i idemo pogledati. Hvala. Osjetite kad dođete u Srebrenicu, ali na neka druga mjesta takvi masovni stradanja i što prvo osjetite je jedna ogromna tišina. I u ovim danima onome što nema nešto pametno za reći uvijek je najbolje da šutite. Međutim, mi smo danas ovdje da bismo se prisjetili svih žrtava. Vidjet ćete kroz ovu izložbu da su žrtve genocida u Srebrenici bili dječaci, muškarci i starci, bez obzira na svoju životnu dob, bez obzira na to da li su nekoje predstavljali opasnost ili nisu predstavljali opasnost. I po svemu onome što se dogodilo, odnosno što se dogodilo već, što je sistemski. Yes, Richard, I'm going to be a little bit.